Četvrto poglavlje. Formacije i raspored snaga. Učitelj Sun reče Od davnina vješt ratnik najprije bi osigurao vlastitu neranjivost, a zatim čekao protivnikovu ranjivost. Neranjivost ovisi o nama samima, ranjivost o protivniku. Vješt ratnik može postići vlastitu neranjivost, ali nikada ne može izazvati protivnikovu ranjivost. Otuda izreka, možeš poznavati pobjedu, a ipak je ne postići. Neranjivost je obrana. Ranjivost je napad. Obrana podrazumijeva manjak. Napad podrazumijeva obilje. Vješt branitelj skriva se ispod deveterostruke zemlje. Vješt napadač kreće se iznad deveterostrukog neba. Tako postižu zaštitu i pobjedu nedirnute. Predvidjeti običnu pobjedu običnog čovjeka nije istinska vještina. Pobjediti u borbi i biti hvaljen zbog svoje vještine nije prava vještina podići jesenje krzno nije nikakva snaga vidjeti sunce i mjesec nikakvo opažanje čuti grom nije brzina uha vješt ratnih davnih vremena osvajao je lake pobjede Pobjede vještog ratnika nisu izvanredne pobjede. One ne donose ni slavu zbog mudrosti, ni priznanje zbog vrijednosti. Njegove su pobjede besprekorne. Njegova je pobjeda besprekorna jer je neizbježna. On odnosi pobjedu na već poraženom neprijatelju vješt ratnik zauzima svoj položaj na neranjivu tlu. On ne dopušta da mu promakne ni jedna prilika da porazi neprijatelja. Pobjednička vojska najprije je pobjednička, a tek kasnije traži bitku. Poražena vojska najprije se bori, a tek kasnije traži pobjedu vješt strateg njeguje put i čuva zakon. Tako je on gospodar pobjede i poraza. U ratu postoji pet koraka. Mjerenje, procjena, proračun, usporedba, pobjeda. Zemlja određuje mjerenje. Mjerenje određuje procjenu. Procjena određuje proračun. Proračun određuje usporedbu. Usporedba određuje pobjedu. Pobjednička je vojska poput težine od jedne funte na vagi sa zrnom. Poražena je vojska poput zrna na vagi s težinom jedne funte. Pobjednička je vojska poput zatomljene vode koja s velike visine nadire u klanac. Sve ovo je pitanje formacija i rasporeda snaga. Cao cao. Vojne formacije. Marširajući i protumarširajući, suparničke se vojske trude otkriti pravo stanje Ove druge. Dumu. Kroz vanjski raspored snaga, formacije, može se otkriti pravo stanje neke vojske. Ako si bez formacije, tvoj raspored snaga nije vidljiv. Tvoje će pravo stanje ostati tajnom. Kad tvoj raspored snaga postane poznat, postaje očito i tvoje pravo stanje. Biti taj novit donosi pobjedu biti očit poraz. Wang Si Vješt ratnik može osigurati pobjedu prilagodbom vlastitih formacija onima neprijatelja. Zhang Yu Ovo se odnosi na raspored snaga obiju vojski u napadu i obrani. Dok god vlastite skrivaš, neprijatelj ih ne može saznati. Jednom kad postanu vidljive, neprijatelj može iskoristiti i najmanju pukotinu ili priliku. Budući da raspored snaga postaje očit u napadu i obrani, ovo poglavlje slijedi poglavlje o strateškom napadu. Prevodilac Riječ upotrebljena u naslovu ovog poglavlja, sing, ima osnovno značenje forme, oblika, izgleda. I koristi se u tradicionalnom jeziku kineske geomancije, feng shui, u značenju konfiguracije zemlje. Načina na koji se oblici zemlje, njezini brežuljci i rijeke, otkrivaju i izražavaju svoju inherentnu dinamiku, ši. Ovdje se odnosi na vojne formacije i položaje koji na jednak način otkrivaju... Inherentnu snagu ili slabost neke vojske. No u strateškom promišljanju učitelja suna, filozofske implikacije formacije, odnosno, vojnog rasporeda snaga, suptilnije su od onih koje se mogu pronaći na mehaničkim strategijama kao što su von Klausov i druge. Ponekad učitelj sun ima nepogrešivo taoistički prizvuk to nas podsjeća na fundamentalnu taoističku ideju nedjelovanja minimalnog uplitanja i maksimalne spontanosti prema kojoj će stvari ispasti kako treba do te mjere da će ljudi biti svjesni njihovih okolnosti i jedni drugih najveći rezbar najmanje reže. Put nikad ne čini ništa, a ipak ne postoji ništa što ne čini. Ako ne činim ništa, ljudi se sami od sebe promijene. Vješt ratnik ponekad nalikuje gotovo nevidljivom taoističkom mudracu. U šestom poglavlju, na primjer, učitelj Sun nas podsjeća. Najveća vještina u raspoređivanju snaga jest biti bez oblika. Bezobličnost je zaštita od uhođenja i najspretnijeg špijuna i spletki najmudrijeg uma. Učitelj Sun reče Odavdina vješt ratnik najprije bi osigurao vlastitu neranjivost. Džangju Drugim riječima Poznavao je sebe, a zatim čekao protivnikovu ranjivost. Zhang Yu poznavao je neprijatelja. Mei jaočen. čuvao je raspored snaga svoje vojske u tajnosti i čekao slabosti i propuste suparničke vojske. Prevodilac. U čitavom ovom poglavlju riječi koje sam preveo kao neranjivost i ranjivost. Onaj kojega se ne može potući i onaj kojega se može potući mogu biti šire shvaćene kao snaga i slabost. Neranjivost ovisi o nama samima. Ranjivost o protivniku. Cao cao. Čovjek mora razvijati samog sebe i čekati propust protivnika. Vješt ratnik može postići vlastitu neranjivost Jing Yu: to može postići skrivanjem rasporeda snaga svojih trupa brisanjem tragova i strogim mjerama opriza to je u njegovom području djelovanja ali nikad ne može izazvati protivnikovu ranjivost dumu ako mi protivnik ne pokaže vidljiv raspored svojih snaga nijedan propust koji mogu iskoristiti tad čak i ako sam sam usavršio sva oruđa za pobjedu kako ga mogu poraziti otuda izreka možeš poznavati pobjedu a ipak je ne postići dumu sve što mogu znati jest je li moja vlastita snaga dovoljna da porazi neprijatelja ne mogu natjerati neprijatelja da oslabi i pruži mi priliku potrebnu za pobjedu. Du jou. To je zato što je neprijatelj poduzeo mjere opreza. Ako mogu točno procijeniti neprijatelja i opaziti njegove formacije, tad mogu znati pobjedu. No ako je neprijatelj taj novit i svoj raspored snaga drži nevidljivim, ne mogu ga prisiliti na poraz. Odatle izreka lija. Ako nije pravo vrijeme, stvari se ne mogu riješiti na silu. Ako posao nije spreman, ne može mu se požuriti dovršenje. Neranjivost je obrana. Cao cao. To je pitanje čuvanja svojih formacija skrivenima dumu. Ako nisam uspio opaziti neprijateljeve formacije i ranjivost, barem svoje mogu sačuvati skrivenima. Sebe mogu sačuvati neranjivim i obraniti se. Me je jaočen. To je pitanje čekanja. Ranjivost je napad. Cao, cao. Ako me neprijatelj napadne, on postaje ranjiv. Dumu. Jednom kad neprijatelj otkrije ranjiv raspored svojih snaga, izađi i napadni ga. Mej jaočen. To je pitanje uočavanja propusta. Obrana podrazumijeva manjak, napad podrazumijeva obilje. Cao cao. Branim se zato što mi manjka snage. Napadam zato što imam obilje snage. Vježd branitelj skriva se ispod struke zemlje. Cao cao. Iskorištava prednost skloništa koja pružaju planine, rijeke i druge prirodne osobitosti. Du jou. Vježd branitelj mora iskoristiti zapreke uzrokovane planinama rijekama i nižim brdima tako da neprijatelj ne zna gdje napasti on se potajno skriva ispod deveterostruke zemlje Vješt napadač kreće se iznad deveterostrukog neba cao cao iskorištava prednost promjenjivog vremena Dujou. Vješt napadač mora iskoristiti promjenu vremena i terena. Upotrijebiti poplavu i požar u skladu sa situacijom, tako da neprijatelj ne zna gdje se pripremiti. On se kreće poput munje iznad deveterostrukog neba. Tako postižu zaštitu i pobjedu nedirnute. Predvidjeti običnu pobjedu običnoga čovjeka nije istinska vještina. Cao cao. Treba vidjeti subtilnije izvore. Li Chuen. Predvidjeti običnu pobjedu nije nikakva vještina. Kad je general Han Si uništio državu Zhao, u istinu izvanredna pobjeda, izmarširao je iz gudure vel bez doručka, rekavši svojim ljudima. Blagovat ćemo nakon što uništimo džao. Njegovi su generali bili preneraženi, ali su promrmljali brzu suglasnost. Han je rasporedio svoje ljude leđima okrenute rijeci, smrtonosni položaj, i očito kršenje taktičkih pravila. I kad je vojska Dža pogledala, iz gradskih zidina to pazila, bučno se nasmijela, govoreći da Han Sin nema pojma o ratovanju. Ali on je porazio Džao pomoću suptilne ratne lukaštine i njegovi su se ljudi počastili kako im je i obećao. To je bilo zato što je general Han gledao on kraj običnoga čovjeka. Prevodilac. Ova priča, omiljena među komentatorima, prepričana je s mnogo više pojedinosti pri kraju 11. poglavlja. Pobijediti u borbi i biti hvaljen zbog svoje vještine nije prava vještina. Cao, cao. To je samo pobjeda. Li Chuen: pobjediti u borbi pukom silom veoma je vidljivo, ali ne odviše vješto. Du mu hvali je običan čovjek kojega smo već spomenuli. Ovo je pobjeda koja podrazumijeva uništenje vojske i smaknuće njezinih generala. Moja ideja vještine uključuje suptilno planiranje tajne poteze ciljanje na um protivnika strategiju napada pobjedu bez krvi gialin čvrsta obrana odlučan napad očuvanje vlastitih položaja nedirnutima jasno znanje o pobjedi ili porazu prije nego što do njih dođe to su obilježja čovjeka istinski umješnog u ratovanju, ratnika prave, tankočutnosti i uvida. Ona su mnogo više od obične pobjede običnog čovjeka. Put i njegova moć 22. poglavlje Zato mudrac prihvaća jedinstvo i čini ga mjerilom svega pod nebom. On se ne izlaže, ali se vidi. On se ne potvrđuje, ali je očit. On se ne hvasta i stoga uspjeva. On nije ponosan i zato postaje vođa. To je zato što on ne tvrdi da se nitko pod nebom ne može nadmetati s njim. Podići jesenje krzno nije nikakva snaga. Zhang Yu Krzno zeca, najmekše i najlakše u jesen. Vidjeti sunce i mjesec, nikakvo opažanje. Čuti grom, nije brzina uha. Zhang Yu, svi to mogu. To sugerira običnu pobjedu običnog čovjeka. He Yen Si, ovo su uobičajene vještine običnog čovjeka u Huo, je mogao podići tronožac od tisuću juna. Jedan je jun težio 30 kineskih funti. To je bila snaga. Li Zhu je mogao razlikovati predmete veličine zrna gorušice s udaljenosti od stotinu koraka. To je bilo zapažanje. Shi Kuang, slijepi glazbenik, mogao je čuti kretanje komarca ili mrava. To je bio sluh. Li Čuen Doista mudar i sposoban general. Duboko je nedokučiv. Zaokupljen svojim ratnim lukavštinama. Kao što je rekao učitelj Sun u sedmom poglavlju. Nedokučiv je poput noći. Vješt ratnik davnih vremena osvajao je lake pobjede. Cao cao. Laka pobjeda leži u suptilnosti, u napadu na ono ranjivo, ne na ono neranjivo. Mei jaočen. Vidjeti očito predstavlja tešku pobjedu. Vidjeti suptilno predstavlja laku pobjedu. Put i njegova moć. 63. poglavlje On, put, djeluje bez djelovanja, postiže bez truda, pronalazi okus u bljutavom. Malo čini velikim i malobrojnome mnogobrojnima. Hvata teško u lakom, veliko u malom. Teški se problemi carstva rješavaju kao lagani velika se carska pitanja rješavaju kad su mala. Zato mudrac nikad ne djeluje značajno, ali mu uvijek uspjeva biti značajnim. Pobjede vještoga ratnika nisu izvanredne pobjede. Dumu. Njegove se pobjede temelje na opažanju suptilnijih uzoraka, tako da svijet općenito o njima ništa ne zna, i ne donese slavu zbog mudrosti. Ne se predaje. Pobjeda je dobivena bez krvoprolića, i pobjednički general, ne dobiva priznanje za svoju vrijednost. Put i njegova moć 17. poglavlje, Najveći državnici i mudraci, bili su oni o kojima se ništa nije znalo. Zadatak je bio obavljen i obični su ljudi mislili da se to dogodilo samo od sebe. Put i njegova moć. 20. poglavlje. Svijet je pun onih koji sjaje. Samo sam ja, Daman. Njegove su pobjede besprekorne. Chen Hao. On ne planira suviše poteze ne smišlja beskorisne strategije. Zhang Yu Onaj koji pobjeđuje surovom snagom, bez obzira koliko bio vješt, povremeno je podložan porazu. Onaj ko zna zaviriti u ono što se ne vidi i razaznati okolnosti koje još nisu očite, svaki će put odnijeti pobjedu. Njegova pobjeda neće imati ni jednu manu. Njegova je pobjeta besprikorna jer je neizbježna. On odnosi pobjedu nad već poraženim neprijateljem. Jankju. Njegove su pobjede besprikorne jer on uočava neizbježne dispozicije poraza unutar neprijateljskog tabora prije nego što razvrsta svoje čete. Vješt ratnik zauzima svoj položaj na neranjivu tlu. On ne dopušta da mu promakne ni jedna prilika da porazi neprijatelja. Dumu. Neranjivo tlo znači neranjivu strategiju, strategiju koja neprijatelju uskraćuje i najmanju priliku za pobjedu. Ne dopustiti da promakne ni jedna prilika. Znači budno paziti na svaku i najmanju pukotinu u neprijateljskoj straži. Ne propustiti ni najmanje zrnce prilike. Pobjednička vojska najprije je pobjednička, a tek kasnije traži bitku. Poražena vojska najprije se bori, a tek kasnije traži pobjedu. Dumu. Kao što je rekao Učitelj Gun, godišnja doba neba, prednosti zemlje, broj vojnika, svi ovi elementi moraju biti zastupljeni u planiranju. Brižno planiranje mora prethoditi svakom slanju Četa preko granica. He Jansi, u ratovanju najprije smisli planove koji će osigurati pobjedu i tek tad povedi vojsku u boj ako nemaš nikakav ratni plan nego se oslanjaš na surovu snagu pobjeda ni u kom slučaju nije izvjesna vješt strateg njeguje put i čuva zakon tako je on gospodar pobjede i poraza dumu put je put suosjećanja i pravednosti. Zakon je zboj pravila vojne organizacije. Zhang Yu. On njeguje put rata. On čuva zakon nadvladavanja neprijatelja. Tako je siguran u pobjedu. Prevodilac Ovo je jedna od čestih evokacija vještog ratnika učitelja Suna. Mudrost umjeća ratovanja bila je umno vještina koja se mogla riječima izraziti i podučavati. Stratezi su podučavali i prenosili ezoteričnu mudrost koja iziskuje božanske obrazce svojstvene svemiru. I upravo je umjeće ratovanja uma omogućavalo spretnom ratniku da svoje čete povede u pobjedu u ratu postoji pet koraka mjerenje đja lin terena procjena đja lin brojne snage i zaliha žita proračun Dža-lin u smislu brojnosti mnogo protiv nekolicine jaki protiv slabih. Usporedba Jia Lin Nakon proračuna brojnosti, utvrđivanje relativne težine i sposobnosti obiju strana. Wang Li Vaganje kantarnom vagom Prevodilac Riječ Cheng odnosi se na kineski obješeni kantar nejednakih krakova koji se od davnina koristi za vaganje. Pobjeda Jankyu Ovo se odnosi na vjerojatan pobjednički ishod kao posljedicu pravilnog uređenja tabora i borbenih formacija. Kao što je rekao Vojvoda Li, obučavanje trupa je kao stavljanje dijelića na go ploču. Ako nema smišljena puta, kako ćeš rasporediti svoje ljude? Zemlja određuje mjerenje. Cao, cao. Mjerimo prema vanjskom obliku, sing, i dinamičkoj energiji, ši, zemlje, terena. Mjerenje određuje procjenu, dumu, jednom kad je zemlja, teren, pravilno izmjerena tad možemo procijeniti relativnu snagu neprijatelja procjena određuje proračun dumu proračun najboljega strateškog iskorištavanja prilike proračun određuje usporedbu dumu usporedbu relativnih prilika naše i neprijateljske vojske. Usporedba određuje pobjedu. Dumu. Jednom kad smo usporedili, pobjeda će biti bijelodana. Put i njegova moć. 25. poglavlje. Čovjek je načinjen prema zemlji. Zemlja je načinjena prema nebu. Nebo je načinjeno prema putu put je načinjen prema prirodnome. Prevodilac Jozef Nidam 1994. godine komentira da ovaj ulomak koji smatra vjerojatnim navodom iz nekog veoma starog teksta, starijeg od umjeća ratovanja učitelja Suna, nije u cijelosti shvaćen i uvijek je zbunjivao komentatore. On ga sam shvaća na ovaj način. Prema načelu ratovanja prvo se mjeri udaljenost, zatim obujam, potom brojčanost, težina pa pobjeda. Ili kako on to parafrazira. Teritorij određuje fizičku udaljenost i oblike. Moje mjerenje. A oni određuju potrebnu snagu vojske, procjena. Jer postoje potencijalno jaka i slaba područja koja ukazuju na broj vojnika potreban na određenim mjestima. Raspored četa određuje snagu koja se može svladati na nekom mjestu proračun, a on za uzvrat utječe na ravnotežu snaga usporedba ovaj zadnji čimbenik je taj koji određuje pobjedu pobjednička je vojska poput težine od jedne funte na vagi sa zrnom poražena je vojska poput zrna na vagi s težinom jedne funte pobjednička je vojska Poput zatomljene vode koja s velike visine nadire u klanac. Sve ovo je pitanje formacija i rasporeda snaga. Jankyu <gul> Po svojoj prirodi voda izbjegava visinu i hita u nizinu. Kad brana pukne, voda nadire neodoljivom snagom. Formacije i raspored svake vojske nalikuju onima vode. Iskoristi nespremnost neprijatelja, napadni ga kad to najmanje očekuje, izbjegavaj njegovu snagu i udari na njegovu slabost. Taci poput vode i ništa ti se ne može suprotstaviti.